Nakon demontaže starog plinskog bojlera i montaže Daikin Alterma hibridne dizalice topline, potrebno je pristupiti puštanju u rad. Ovaj model koji danas puštamo u rad sastoji se od 8 kW dizalice topline koja ima maksimalni učin do 10 kW i plinskog kondenzacijskog bojlera. Plinski kondenzacijski bojler ima učin 27 kW u grijanju i 33 kW u modu pripreme sanitarne tople vode. Uz opciju grijanje, Daikin Alterma hibridna dizalica topline nudi i opciju hlađenja, time osigurava krajnjem korisniku potpuni komfor u periodu cijele kalendarske godine. Unos postavki vrši se ili na samom upravljaču dizalice topline ili putem aplikacije Daikin konfigurator. Daikin Alterma hibridna dizalica topline koristi dva energenta, plin i električnu energiju. Kako bi takav sustav krajnjem korisniku osigurao maksimalni komfor uz maksimalnu uštedu, potrebno je svaki instalirani uređaj pravilno podesiti i prilagoditi individualnim potrebama krajnjeg korisnika. Tri najbitnije postavke uređaja su cijene energenata: plina, električne energije visoka tarifa i električna energija niska tarifa. Nakon unosa tih cijena, Daikin Alterma hibridna dizalica topline sama računa kako najjeftinije doći do potrebne toplinske energije. O samim cijenama energije ovisi da li će više biti utrošak električne energije, visoka odnosno niska tarifa, ili utrošak plina.